Dok god budem dihao danas ovaj zrak u Sremu, ovdje nije slučajno što je danas sunce okupalo Srijem. Ovdje se sunce rađa, ovo su vrata Hrvatske, ovdje se budi nada Hrvatske, ovdje su udareni temelji nove Hrvatske i mi ćemo udariti temelje novog puta, nove Hrvatske, novog hrvatskog puta solidarnosti, socijalne pravde, Hrvatske rada, Hrvatske poštenja, Hrvatske iskrenosti i hrvatskog dostojanstva, Hrvatske jednakih šansi za sve. I na koncu reći onu svoju poznatu rečenicu. Ja sam se isključivo kandidirao iz jedne stvari. Ja sam kandidat one radničke Hrvatske koja se budi rano u zoru i radi i ore do kasno navečer. Uzorat ćemo cijelu Hrvatsku bolje budućnosti za sve njene građane, za sve hrvatske ljude i u Hrvatskoj i van Hrvatske. Ja sam uvjeren da ćete mi vi na tome putu pomoći.